Hrvatskoj treba je sustavna ekonomska politika, sustavna monetarna politika, sustavna fiskalna politika, sustavna energetska politika, a mi nemamo ništa od toga. Mi naprosto nemamo ništa od toga. Sve što se donosi, radi se stihijski. U panici zbog loših rezultata koji dolaze ili iz PR ili iz nekih drugih razloga. Sustava nema. I kad sustava nema, događaju se stvari o kojima govori Boris. Pogube se konci i sve krene na razne strane. Podsjetit ću samo ono što smo govorili prije sada već skoro godinu dana. Slovenija je mjere prilikom uvođenja eura, koje su trebale zaštititi slovenske građane, primijenila godinu dana prije datuma uvođenja eura. Kod nas su se počele primjenjivati u subotu. 4 mjeseca prije. I to u vrijeme koje je za Hrvatsku bilo daleko teže od ono koje je bilo za Sloveniju. Jer osim inflacije koja dolazi zbog eura, mi imamo i ovu s kojom se nosimo iz dana u dan. Dobro je da se vlada maknula s mrtve točke. Loše je što je to opet posljedica nečeg drugog. Ove mjere i ovaj hitni sastanak koji se dogodio jučer pokazuju da to nije osmišljeno. Ovo je trebalo biti spremno. Ovo je trebalo biti pripremljeno. Na ovome se trebalo raditi tjednima, mjesecima. A ne da ih ovaj skupi u nedjelju i kaže ajmo brzo nešto da se prikrije priča o INA-i. To nije način na koji se upravlja državom. Kolege Josip i Boris su govorili o stvarima koje je potrebno napraviti kako bi država funkcionirala. Niz kratkoročnih, srednjoročnih i dugoročnih mjera za pomoć građanima. Koncentrirane na one kojima je pomoć najpotrebnija. S jedne strane socijalno ugroženi građani sa niskim primanjima, s druge strane oni poduzetnici koji su direktno ugroženi ovom krizom. Boris je govorio o tome što država mora napraviti da bi se njom sustavno upravljalo i da bi se kontroliralo ono što se događa na našem teritoriju. Ali, dragi moji, ništa od toga ne može se provesti ako se prethodno ne ispuni jedan preduvjet. A to je da oni koji državom upravljaju ne kradu. I s tom porukom ću završiti i naravno ako imate pitanje,